upravo završio radni sastanak sa predsjednikom vlade i njegovim timom. Mi smo na tom sastanku otvorili brojna pitanja i projekte koji dodiruju grad Split i vladu u vrijednosti od veće od 3 milijarde kuna. Mi smo predložili neka rješenja za generalne probleme, kao što su problemi javne nabave, neefikasnosti pravosuđa i teritorijalne rascjepkanosti cijelog područja, i predložili razna rješenja. Jedno od njih je da grad Split dobije ingerencije velikog grada, kao što je to Zagreb, zajedno sa Rijekom i Osijekom, i da na takav način grad Split može upravljati cijelim svojim teritorijom. A osim toga smo se dotakli niza konkretnih problema, tj. Projekata koje nas povezuju, kao što je rekonstrukcija stadiona Poljud, kao što je projekt Žljan, Dračevac, a i mnogi drugi infrastrukturni projekti koji su nekih ceste koje se grade u gradu Splitu zajedno sa tvrtkom Hrvatske ceste i sa ministarstvom mora, prometa i pomorstva. Mislim da smo postigli dosta veliku suglasnost. Ja sam isto tako konstatirao da grad Split ima vrlo dobro odnose sa ministarstvom, sa svim ministarstvima i ministrima, imali smo vrlo produktivne dobre kontakte do sada i nema razloga da se takve stvari nastavi. Ja sam siguran da ćemo dalje nastaviti surađivati na dobrobit cijelog grada i građana Splita. Predložili smo isto tako da se projekt Žljan uvrsti u strateške projekte Republike Hrvatske, da se može što prije realizirati. A na kraju smo pozvali i vladu i predsjednika vlade da jedna od budućih sjednica vlade održe u gradu Splitu, kao što smo napravili prije 4 godine, kada bi zaista mogli doći sa nekim od rješenja i prijedloga rješenja ovih problema i projekata koje smo otvorili danas.